Zovem se Baton. Rođen sam u Iliriji, u dolini rijeke Bosne. Prije više od 2000 godina ovo je nekada sve bila moja zemlja. Ovdje sam se borio za svoj narod, za svoje dezidijate, za svoje Ilire. Borio sam se protiv velikog Oktavijana Augusta. I izgubio. Velike vojske prođoše ove planine. Mijenjali su se oklopi, štitovi, oružja. Ali su planine i doline, rijeke i šume postojane i uvijek iste. A sada su vaše. Ja ovdje izgarah za tu svoju slobodu koju sada konačno imam. Prsti me više ne bole od luka i strijele i kopalja. Kada su me zarobili i odveli iz ove domovine u Rim, moje oči su ostale ovdje. Moje srce je još uvijek tu i kuca. Zovem se Stjepan Tomašević i bio sam posljednji kralj Bosne. Imao sam samo 25 godina kada su me krvnički smaknuli pod zidina kraljevskog grada Jajca. Stajao sam ovdje na ovim zidinama i osluškivao zvukove. Znao sam da dolazi velika sila, ali kada si kralj, nema bježanja. Rodiš se s tim i dato ti je to da nosiš. Nisam mogao dići ruku na sebe jer bi u istoriji ostalo zapisano Stjepan, posljednji bosanski kralj, kukavica. A šta mi vrijedi ova kruna sad? Nosili je i veliki tvrtko
i veliki moj otac, i Jelena gruba i toliko velikana iza mene sada stoji i gledaju razočarano kako pada sve ono što su vijekovima stvarali. Jadan sam ja u svojoj nevolji, jadan sam ja ostavljen i usamljen. A reci ti meni, šta je još jedan život u Bosni? U ovoj crnoj, prokletoj Bosni. Šta je još jedan život u nizu svih onih koji će biti obrisani? Iste mračne i tamne hodnike ćemo pohoditi i na isti način završiti. Ja, kralj, a vi djeca mojih dobrih ljudi. Mir, mir, mir i spokoj. Mir i vječni spokoj našim namučenim dušama.
početku biješe rijeka i ona je tekla jako dugo i burno i nosila je ljude u sebi. A mi stajali smo na obalama tih rijeka, gleda smo u suprotne strane, pokušali smo da se spojimo i rodiše se naši mostovi. O, kako čovjek može biti kreativan kada naiđe na prostor gdje sve može biti, gdje nema pravila. Počeše nicati tim dolinama rijeka građevne Andaluzije, Španije, sefardski elementi. Pa onda kada se najmanje nadaš, Evropa u svom punom sjaju. Nazvaše nam taj eksperiment u arhitekturi eklektika, pseudo-maurska gradnja. A čašijom odjekuju zvukovi, mirisi grabe utrobu i držete željnog, bude požudu, pritajenu, tihu, svjetlo se igra sa mrakom i sve živi. A rijeke još uvijek teku i nose ljude, a preko njih otomanski mostovi. Gradiše ih veziri, paše, goloruki seljaci. Čuješ udare čekića, čuješ stope, čuješ topote konja, šuštanje tovara. Ne, osluškuj bolje, osluškuj bolje, osluškuj bolje, osluškuj bolje. Imaćeš dušu. Neće ti puno pomoći u životu, ali će učiniti da osjetiš šta znači biti živ. Osjetit ćeš trenutak, vrijeme i prostor. Tuga će djelovati tako veliko i bolje će, ali ćeš shvatiti da možeš. Jer ništa ti nije dato što ne možeš nositi. Ja zaustih da kažem koliko je sve ovo teško, a iz te moje riječi nastade jecaj.
prolomi se ovim prostorom. A ta jeca je vremenom postade melodija, toliko lijepa, privlačna u svojoj iskrenosti, da omađe i mnoge druge. Natjera ih da osjete i da budu ljudi. Ljudi koji nekada ne uspiju. Ljudi koji nekada gube. Ljudi koji nekada ne znaju kako. Obrađivah ovu zemlju svojih punih 60 godina. Smijalo se dosta u ovim hladovinama šume. A naveče, kada noć padne, zrikavci mi praviše društvo. Tako cijeli moj život. A onda dođe vrijeme da idem sa ovog svijeta. Da pođem put zvijezda, put vjetra. Da ostavim ralo i volove i svoj dom. Kad prolaziš ovim putevima, svrati do mene. Jer ja sam tu. Nigdje ne žurim, sve ovdje stoji. Brojim zvijezde da vrijeme brže prođe, a se zbunim pa krenem iz početka. Pisao je pisac knjigu, skrivenu knjigu o svom životu, o tragediji koja ga je zadesila, jer je papir bio jedini način da pobjegne od sebe. A umjetnik je stvarao skulpture, jer je kamen jedino mogao da podnese udar i bijes koji je izlazio iz njega.
Udarao je umjetnik, obijao kamen, uvijao metal, stvarao oblike, pucala je zemlja pod vatrom, a njemu je bivalo lakše. A rijeke su tekle i dalje i nosile tijela i mostovi vezali ljude i odvodili ih. I stvarala je umjetnička duša, otimala se udarcima, vremenu, riječima, izolovala se sama, opterećena. Ne pamtite me i ne veličajte me, ostavljam sve ovo iza sebe. Ne pamtite me, ne veličajte me, ostavljam sve ovo iza sebe. Drugom da ga muči. Ostavljam nekom drugom da ga muči, nekom drugom da ga nosi. I stvarao je umjetnik, i pisao je pisac, i stvarao je umjetnik. Pisao je pisac, pisao je pisac, kamen je pucao, i kamen je pucao, i voda je tekla, i voda je tekla, i kamen je pucao, i kamen je pucao, i voda je tekla, i voda je tekla, i stvarao je umjetnik, stvarao je umjetnik, i voda je tekla, i voda je tekla, i pisao je pisac, kamen je pucao, i kamen je pucao, i pisao je pisac, i stvarao je umjetnik. Kada sam snimao ovaj serijal, vozio sam se po sjeveru Bosne dolinom rijeke Une i nikad neću zaboraviti scenu kada je jedan čovjek ispijao konzervu zajedno sa svojom ženom i onda tako lijepo i lagano uzeo tu konzervu i bacio u rijeku Unu. Na neki način to najbolje pokazuje današnjeg modernog čovjeka u Bosni i Hercegovini. Kako se odnosi prema prirodi, kako se odnosi prema kulturnom nasljeđu, istoriji. Nije nam bitno šta je bilo iza nas. Potpisi su na spomenicima, smeća je svugdje, čak i u toj rijeci Uni, u centru grada Bihaća. Ovaj dokumentarac je i nastao zbog toga da pokaže da su ovdje živjele i druge civilizacije, da su se rađale, trajale i da su nestajale i da mi nismo pretplaćeni na opstanak. Nekako sam imao zabludu i vjeru da ništa nije bez veze, da je sve sa smislom i da smo mi na ovom malom mjestu toliko izmiješali elemenata da ne moramo nigdje ići dalje, da imamo na jednom malom mjestu cijeli svijet i da nas to može samo oplemeniti. Ali vrijeme je pokazalo da to nije tako i da sam samo bio u zabludi. Ne samo ja, nego i jako veliki broj ljudi. Da su mostovi nepremostivi. Kuda si požurio, čovječe? Trčiš, stalno trčiš. Žuriš da stigneš nigdje. A stani malo, odmori. Udahni, izdahni. Sve ovo te tako namuči.
a neće nigdje ništa pobjeći. Sve će ovo i dalje biti tvoje. I ove tmurne planine ugašenih života, i ove rijeke koje teku i nose ljude ne obazirući se na nas. I ove zvijezde i nebo i sve što nas nijemo ispraća sa ovog svijeta. I tvoji, od kojih si postao. A i ja, koji sam hodio ovom zemljom i hodim još uvijek. Nigdje nismo otišli. Svi smo mi utisnuti u vrijeme i prostor. I tu smo. Ako se nekada u nekoj kosmičkoj enciklopediji bude pričalo o ljudskom rodu, o svemu onom što ljudi mogu postići i osjećati, mislim da bismo mi trebali biti spomenuti tu. Jer smo na ovom prostoru imali sve krajnosti i najvećeg ljudskog zla i najveće ljudske dobrote. A namučeni pisac nekada davno zapisa: pozivam za svjedoka mastionicu i pero i ono što se perom piše. Pozivam za svjedoka nesigurnu tamu sumraka i noć i sve što ona oživi. Pozivam za svjedoka mjesec kad najedra i zoru kad zabijeli. Pozivam za svjedoka sudnji dan i dušu što sama sebe kori. Pozivam za svjedoka mjesec kad najedra. Pozivam za svjedoka vrijeme, početak i svršetak. Pozivam za svjedoka sudnji dan i dušu što sama sebe kori. Pozivam za svjedoka sudnji dan. Pozivam za svjedoka sudnji dan i dušu što sama sebe kori. Pozivam za svjedoka vrijeme. Pozivam za svjedoka vrijeme, početak i svršetak svega. Da je svaki čovjek uvijek na gubitku.